Nikola je nekadašnji predsjednik kulturnog društva Ivan Meštrović u Vrpolju. Bio je prisutan daleke 1986. godine kada se u ovom malom posebnom mjestu postavljao prvi javni spomenik. Koje su vaše uspomene iz tog? Lijepe uspomene. To mi je, ja imam 82 godine života, živio sam i loše i svakako i dobro, ali ti 15 godina mi je bilo najljepše ovdje u Vrpolju. Ja sam bio vezan s ljude, ja sam bio ono što kaže se narodni čovjek, ja sam išao u polje i radio sve sa ljudima, tako da mene i ljudi danas tu koji su još živi voli. Pa kažete na činjenicu da i dalje ova galerija? Ma to je sad nešto preporođeno, oduševljen sam. Spomen galerija Ivana Meštrovića i konzervatorski odjel u Slavonskom Brodu pripremili su tako predavanje i prezentaciju s pregledom radova obnove bogate kulturne baštine Brodsko-posavske županije uz obilježavanje 50 godina prvog javnog spomenika u Vrpolju. Jedan od najvećih hrvatskih umjetnika, kipara, arhitekata Ivan Meštrović, rođen je u Vrpolju, darovao je svoja dijela spomen galeriji Ivana Meštrovića, a ove godine je i jubilej 50 godina postavljanja prvog javnog spomenika u Vrpolju. Tako da stvarno imamo upravo odgovarajuću temu danima baštine. Prezentacija Ministarstva kulture konzervatorskog odjela prikazuje presjek stanja kulturnih dobara Brodsko-posavske županije za koju smo nadležni i radove koji se vode na obnovi. U principu nama je želja educirati i stručnu i širu javnost o kvaliteti i vrijednosti baštine koju imamo. Majčina briga, odnosno majka i dijete, jedino je djelo koje je ovaj veliki hrvatski kipar za života darovao za budući muzej u mjestu svojeg rođenja. Majka i dijete, odnosno majčina briga, je kamen zaglavni spomen galerije Ivana Meštrovića, ove u kojoj se danas nalazimo. Zanimljiva je priča, prati i brončani odljev, dakle priča o spomeniku koji je 75. godine premješten na drugo mjesto. I danas se nalazi u parku ispred spomen galerije i župnoga stana na tom potezu. Jako je udaljen od spomen galerije i zapravo ovaj program, koliko je i obilježavanje datuma, značajnih datuma iz kulturne povijesti ovoga mjesta, toliko je jedna inicijativa da se uz stručnu pomoć i uz pomoć općine poradi na boljem mjestu koje Meštrovićevo djelo u Vrpolju svakako da zaslužuje. U programu obilježavanja ovog jubileja u prijepodnevnim satima galerija je za učenike osnovne škole Ivan Meštrović priredila i zanimljivu likovnu radionicu upravo na temu majka i dijete.